Poštovane dame i gospodo, dobar dan i dobrodošli na novu online tribinu Društva hrvatskih književnika, posljednju ovoj sezoni, pa onda ćemo ići na ljetovanje, pa ćemo skakati, šetati, plivati i sakupljati materijal za nove knjige i nove promocije. Predstavljamo danas knjigu Ivana Babića Umjetno disanje, jednu sjajnu knjigu sjajnog pjesnika. Pjesnika koji je zaista vrlo skroman čovjek, pa zbog toga je i njegova poezija jest na neki način duhovno sabrana. Govorit ćemo o čovjeku koji je pokrenuo mnoge manifestacije pjesničke, na primjer Stihotron, koji je preveo mnogo knjiga s ruskog jezika i koji je dobio prestižnu nagradu Tin Ujević za svoju knjigu Koncepcija vrta. Ova knjiga Umjetno disanje, neka vas ne zavara naslov Umjetno disanje, jer ćete uz ovu poeziju disati duboko iz dubine pluća. Ovo je poezija vrlo jednostavne sintakse, dakle vrlo kratkih stihova, jednostavnog jezika, dozirane metafore, ali misaono je vrlo sveobuhvatna. To je puno bolje nego kad autori pišu intelektualno zamršene pjesme, pune stilskih erupcija, pune koje kakvih značenja, koje zapravo pišu samima sebi, a ne publici, čast iznimkama. Ovo je vrlo čitljiva, kao što kažem, i vrlo duboka poezija. U njoj pjesnik pjeva o svemu, o domu, o prirodi, o ljubavi, u kojoj se jedna osoba obraća drugoj, o kozmosu. Ali ono što je bitno u svemu tome je to da kroz to spoznavanje svijeta autor pokušava spoznati samu pjesmu i njezine dosege. Postoje dva entiteta, poezija i svijet. Svijet je uvijek bujniji od poezije. I poezija ne može nikad obuhvatiti čitav svijet. Zbog toga ovo i jest duhovno stoička poezija. To je kao da bacite mrežu u more pa ulovite što ulovite, ali ostaje nepreglednost oceana. I upravo stoga što Ivan Babić nije intelektualno pretenciozan pjesnik koji pokušava svojim simbolima i labirintima obuhvatiti čitav svijet, upravo zato u toj poeziji ostaju daljine sve neizrečenosti što poeziju čini poezijom. Dakle, to se na neki način vraća i imamo jedan lijepi zatvoreni krug. Ja bih još za kraj rekla da unatoč tome što je postojanje čvor koji nije razmrsiv, da je ova poezija topla, ljudska, da u njoj vlada čežnja da se ljudi približe jedni drugima, ako već ne fizički, onda u tom ehu zajedničkog postojanja. Ja ću pročitati sad jednu pjesmu Ivana Babića, s obzirom da je kraj sezone, pa ćemo završiti pjesmom, pa ćete vidjeti kako otprilike taj pisac piše, a piše sjajno. Pjesma se zove Riječi. Kao da si birao riječi dok ništa nisi govorio, jer si pouzdano znao kako je ponekad uzaludno govoriti i u nevrijeme nekoga u nešto uvjeravati. Kao da si odgađao riječi dok si uporno šutio, jer si dobro znao da će jednog dana strpljivost sve morati spašavati od samoće, odvraćati i zaborava čupati. Kao da si gutao riječi dok si bez glasa odlazio, jer si želio da nikada ne vidim svu težinu u tvojim rukama i prazninu u svojim riječima. Evo vidite kako je ta poezija topla. Dakle, ja čestitam autoru Ivanu Babiću na ovoj sjajnoj knjizi Umjetno disanje i ponavljam još za kraj, nemojte da vas zavara naslov. Možda se knjiga zove Umjetno disanje, ali dok je budete čitali, udisat ćete svijet punim plućima. Evo, ja čestitam još jednom autoru, vama gospodo hvala na pozornosti, a mi se čujemo, gledamo, čitamo u rujnu. Do tada svima želim ugodno ljeto. Doviđenja.